Pozdrav svima, kao što vidite listam Playboy i to njegov posljednji broj. Imao sam sreću da sam bio redoviti suradnik i objavio sam u časopisu Playboy na desetke kartica teksta i fotografija. Kako su to izgledale i čemu sam pisao, pogledajte u nastavku. Da, dobro ste čuli. Nažalost, Hrvatska je ostala bez svojeg izdanja Playboya. Nažalost, smrću Hugh Hefnera Playboy se pomalo raspao, tako da su i brojne franšize po svijetu, znači to su izdanja na različitim mjesecima, pomalo se gasile. Nažalost, došao je red i na Hrvatsku. Tako da više nećemo moći uživati u stvarno dobrim curama, ali i još boljim tekstovima i drugim temama. Priča mi je da sam ja bio skoro pa redoviti suradnik časopisa Playboy. Da, zamislite, biti suradnik svjetskog časopisa poznatog Playboy nije puno ljudi imalo. Neki su znali objaviti tu i tamo neki tekst i fotografije, znači već sam rekao da sam bio redoviti suradnik. Ovdje možete vidjeti preko mene neki od tih članaka. Odmah se vidi da zapravo nisam snimao gole tete, niti sam radio taj dio, nego sam zapravo više pisao o nekim drugim temama, prije svega putovanja, ekspedicije, istraživanja, znači malo više mače teme. Naravno, meni to bila velika čast, naravno dobio sam i novac za to, bio sam plaćen kao svi ostali suradnici, ali puno više, stvarno biti jako velika čast pisati i objavljivati u jednom takvom renomiranom časopisu. Naravno, Playboy nisu samo gole cure, to ima duplerice, znači sad listamo posljednji broj. Znači da su tu malo i guze i sise i druge stvari, ali ima puno zanimljivih tekstova o stvarno puno raznolikoj tematici koja može zanimati čovjeka, prije svega muškarca, ali naravno zašto ne i žene ponekad ili uvijek. Tako da smo tu čitali stvarno svemu svačemu, od sporta, gastronomije, auta, jahti, naravno uvijek je to sve nekako malo bilo skupo cijeno, onako baš za jednog pravog James Bonda. A ja sam tu sudjelovao, odnosno predonio sam u nekakvim temama, već sam spomenuo, to su često bile ekspedicijske teme ili istraživanja. Pisao sam recimo koji su to najbolji odlasci u svijetu, kako provesti ljeto u Hrvatskoj da nije baš na more, recimo o rijekama i tako dalje, pa zatim kako preživljavati. Jedne cijele sezone sam pisao kolumnu, znači izlazio mi svaki mjesec serijal iz dnevnika istraživača gdje sam pisao kratke zgode i nezgode sa mojih istraživanja. Tako da sa velikom žalošću sam primio vijest od mog urednika Miške da je ovo posljednji broj. I upravo su urednik Miška, koji je jedna izuzetna osoba, stvarno bio nevjerojatan užitak surađivati sa njime, je u ovom broju, osim klasičnih tema, posvetio i suradnicima, kao što sam bio ja, ali i mnogi drugi. Tako da sam na stranici, odnosno duplerici 44, izašao ja. Znači nešto su napisali o meni, odabrali su nekoliko članaka, bilo naravno puno više. Tako da u ovom broju možete vidjeti i o meni nešto pročitati. Uglavnom sam ja bio iza objektiva i on je koji je pisao. A evo u ovom broju imamo i neki vrstu počasti i suradnicima, neki više nisu niti živi. Preporučam da kupite ovaj broj, pogotovo što je posljednji, bit će to dobra uspomena. Eto, stvarno zaista šteta, nadamo se da će se možda ipak jednog dana oživjeti projekt Playboy, tako da nam poznati zec i dalje bude dio života i da nam donosi i lijepe slike, ali isto i lijepe tekstove i sve ostalo. Eto, jedan kratak osvrt na Playboy, na posljednji broj Playboya u Hrvatskoj. Pozdrav svima, nemojte zaboraviti se pretplatiti, stisnite like, ako šta zanima komentirajte i do idućeg gledanja. Pozdrav svima! Od zelenog pakla Amazone i drugih svjetskih prašuma, divljih rijeka, mora i planina, egzotičnih i često opasnih životinja, plemena iz kamenog doba, čak i ratnog pakla Sirije. Pratite avanture i istraživanja Gorana Šafareka.